što uzrokuje vruće treptaje kod mladih žena. Iako su najčešće problem za starije žene u menopauzi, postoje neke stvari koje mogu izazvati vruće trepće u mlade žene kao dobro. Značajan pad drazina estrogena u tijelu može ih potaknuti, na primjer, a neki drugi uobičajeni uzroci uključuju kvaru jajnicima i histerektomiju gdje su uklonjeni jajnici. Neki glandularni problemi također mogu uzrokovati. Drugi uzroci mogu uključivati psihološke čimbenike, prehrambene izbore i kemijske okidače. Jedan od primarnih uzroka vrućih bljeskova kod mladih žena je problem s funkcijom jajnika. Ženski jajnici mogu početi propadati prerano, stanje koje se ponekad naziva primarna insuficijencija jajnika ili peli. Organi prestaju ispuštati jaja, a razine estrogena koje proizvode smanjuju se dramatično. Ponekad se to dogodi tijekom vremena, a ponekad se događa vrlo brzo, što dovodi do stanja koje se zove pad estrogena. Ove promjene, koje mogu biti slične onima koje se obično događaju tijekom menopauze, mogu dovesti do vrućih trepće mlade žene koje su imale punu histerektomiju također mogu biti sklonije vrućim trepnjama to se obično događa kada su i maternica jajnici kirurški uklonjeni tijekom postupka koji se naziva bilateralna oforektomija budući da jajnici normalno proizvode estrogen to može drastično utjecati na razine hormona u tijelu što dovodi do pada estrogena problemi žljezdama također mogu izazvati vruće trepće kod mladih žena. Poremećaj koji utječu na hipofizu mogu ih uzrokovati, kao i hipertireoza, gdje je štitnjača preaktivna. Vruće trepće ponekad može biti nuspojava određenih psiholoških problema. Žene koje su izložene velikim količinama stresa mogu ih ponekad imati oni također mogu biti dio fizičkog odgovora koji se javlja kada žena ima napad panike. Određene vrste hrane ili pića također mogu uzrokovati vruće trepće kod mladih žena. Pikantna ili slatka hrana su česti uzroci kao i kofein i alkohol, osobito vino koje sadrži sulfite. Nitriti u određenim vrstama mesa još su jedan čest uzrok. Kemikalije također mogu povremeno izazvati vruće trepće kod žena bilo koje dobi. Pušači mogu biti skloni njima zbog fizičkog odgovora na nikotin i druge kemikalije u cigaretama. Vruće trepće također može biti nuspojava nekih vrsta lijekova.